djelomično je prihvaćen prijedlog USKOK-a po određenim istražnim zahtjevima po osnovi opasnosti ponavljanja od utjecaja svjedoka. Naš prijedlog je išao u pravcu dvije osnovne, dakle opasnosti ponavljanja kaznenog djela koje u međuvremenu nije prihvaćena zbog toga što je došlo do ostavka, a u odnosu na svjedoke koje smo mi predlagali pri planiranju svjedoke, djelomično je prihvaćen naš prijedlog u odnosu na samo tri svjedoka, dakle se još prihvatio tu opasnost. Mi ćemo još razmotriti ko ćemo li uložiti žalbu na takvu odluku, s obzirom da je istražni zatvor određen u trajanju jednoga mjeseca. I smatram da će nam to biti dovoljno da ispitamo biti sve svjedoke koje smo planirali. Pa još nekoliko svjedoka, ukupno 8 svjedoka u odnosu na koje nije prihvaćen istražni zatvor, a riječ je o suradnicima gospodina Darka Horvata, tako tu ćemo još razmotriti ko ćemo li uložiti.